Poštovani gledatelji, dobrodošli u moju Hrvatsku. Danas govorimo o mirnoj reintegraciji Hrvatskog Podunavlja. Podsjećamo, 12. studenog 1995. potpisan je temeljni sporazum o mirnoj reintegraciji toga područja u ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske. Taj proces završio je 15.1. 1998. godine, a evo jedna od jako vrijednih knjiga koja na tu temu govori je i ova. Dakle, zove se Proces mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja. Njena autorica je doktorica Holjevac Tuković. Dobro nam došli u moju Hrvatsku. Hvala lijepo. Dobar dan. I neko ko će nam jako, mislim, lijepo, jako sočno, u to sam sigurna poznajući našeg drugog gosta, govoriti o tome što se iz prve ruke događalo u to vrijeme u Hrvatskom Podunavlju je naš hrvatski branitelj Ivo Kelić. Dobro nam došli iz Marinaca. Hvala i pozdrav vašim gledateljima. Evo, imamo sat vremena, jako puno toga se može reći, ali evo, pokušat ćemo posebice mlađim generacijama koje su možda rođene negdje pred domovinski rat, za vrijeme rata ili malo poslije, ili studentima povijesti, zapravo pojasniti koliko je bitan proces mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja i podsjetiti čak na to što i kako smo mi promišljali u to vrijeme kada smo zapravo svi maštali kako moramo osloboditi svoju hrvatsku domovinu svojim oružjem, svojim hrvatskim grudima i srcem, ali evo, na svu sreću, ipak je dr. Franjo Tuđman odlučio se na jednu drugu varijantu. Kako vrijeme prolazi, ima puno nedostataka o kojima ćemo naravno govoriti, ali ako je u pitanju bio jedan život, spasiti ga vrijedilo je. Evo, možda za početak tih nekoliko osnovnih podataka, informacija o potpisivanju sporazuma, što se događalo, što je taj sporazum značio. Malo nas vratiti u tako jedno poprilično teško vrijeme. Hvala lijepo. Evo, kao što ste rekli, znači temeljni sporazum o mirnoj reintegraciji Istočne Slavonije, Baranje i Zapadnog Srijema potpisan je 12. studenog 1995. godine. Njegova implementacija, znači provođenje tog sporazuma, počinje u siječnju 1996. godine, kada UN donio rezoluciju i kada je formirana prijelazna uprava za Istočnu Slavoniju, Baranju i Zapadni Srijem, UNTES, i koja je prvotno bila predviđena u trajanju od godine dana sa intencijom da se može produžiti na još jednu godinu, što je učinjeno. I zapravo taj proces mirne reintegracije završio je 15. siječnja 1998. godine. Evo, kao što ste u uvodu vi spomenuli, da je bila intencija i nakana zapravo nekako svih građana Republike Hrvatske u to vrijeme, nakon Bljeska i Oluje, da se oružanim putem oslobodi Hrvatsko Podunavlje, posebno Vukovar, koji je predstavljao simbol stradanja i još uvijek predstavlja simbol stradanja i patnje hrvatskog naroda i simbol obrane u Domovinskom ratu. Međutim, upravo zbog tih i političkih razloga i činjenice što je predsjednik Franjo Tuđman naglasio da je bitan i jedan život spasiti, išlo se na daljnje pregovore i na potpisivanje temeljnog sporazuma. Ivo, sad ćemo se mi malo prebaciti na vas. Studeni 95. godine, a vi ste u to vrijeme bili prognanik. Marinci su bili praktički, moglo bi se zapravo reći, i pored Bogdanovaca i puno okolnih sela, gotovo sravnjeni do temelja, što bi se reklo. Vi ste već imali tu sreću da ste, za razliku od nas novinara koji nismo tamo mogli naći na područja koja su bila okupirana, kolokvijalno rečeno, nismo mogli ni prismrditi. Ali evo, vi ste, vidimo sad te kadrove, vrtjeće se cijelu emisiju, na neki tajanstven način poslije ste nam otkrili kako zapravo išli na ta područja, a kolika je zapravo bila želja prognanika vidjeti svoje domove, to oni koji nas gledaju, koji su prošli taj period, jako dobro znaju. I koliko je zapravo značilo to što ste vi donosili, to što su ljudi sa suzama u očima, sa strahom, sa strepnjom gledali, hoće li u tim kadrovima vidjeti i prepoznati, što je ono najzanimljivije, svoju kuću. Malo nam o tim fantomskim odlascima, jer mi u to vrijeme nismo znali tko je to toliko ludo hrabar da odlazi tamo i snima. Pa eto, ja sam imao sreću, da to kažem, da sam se sprijateljio sa jednim umproforcem koji je pripadao ruskom bataljunu. Prvi puta je mene čovjek odveo u Vukovar u 6. mjesecu 1992. godine.
I to nikada neću zaboraviti, taj trenutak. Kada smo ušli u Vukovar, došli smo tamo gdje su Vrške sada u Vukovaru. Stojim i gledam vodotoranj. I tresem se ne mogu reći da je strah od uzbuđenja. Baš, i taj meni uprofurac kaže, pa Ivo, šta je, znaš, šta ti? Pa rekao, šta misliš koliko bi Hrvata željelo da je na mom mjestu? A Vukovar srušen, razrušen. Jedino što je tamo funkcioniralo, to su bile te Vrške, znam da sam vidio, i malo je bila obnovljena bolnica. Ovo sve drugo su bili, nije bilo stakala, uglavnom su bili najloni i tako, to je bilo strašno. Ali tog trenutka, dok smo stajali na tom mjestu, pogledam u nebo kad leti roda. I tog trenutka pomislim, rekao, vidi, ova roda se vratila na svoje gnjezdo koje je razrušeno. Ma rekao, vratit ćemo se i mi kad tada. I sad nastavljamo dalje, išli smo, isto taj tog prvi puta u posjetu, obišli smo i Bogdanovce. Bogdanovci su bili razrušeni, ali su još stajali krovovi, onako i crijepi i sve to. Prošli smo u Marince, Marinci su bili koliko toliko, ali je bilo 30% Srba u Marincima i to je još nekako stajalo. Naše kuće su bile srušene i spaljene. Ali kad smo otišli, došao sam kući, tu noć nisam mogao spavati. Kući pod navodne znakove. Da, mislim, inače smo mi bili kod Punca i Punice u Vinkovcima. Ali strašno je to, taj osjećaj. Ne mogu vam ja to opisati. To mora samo čovjek doživjeti. Ali kako sam ja, sad posle toga sam ja često ulazio u ta naša mjesta. Kad god dođeš, recimo za Bogdanovce to je bilo će. Kako god dolazi, nešto fali. Skidaju krovove, pljačkaju. Uglavnom su pljačkali tada ti naši domaći Srbi, da tako kažem. Dolazimo, recimo, kad sam prvi put ušao u ćelije, sad se vraćam, to je bilo, jedan put sam bio, 94. u proljeće. Ne možete to zamisliti, tamo gdje su bile kuće, samo su male hrpice. I to sam isto snimio, to je strašno samo za vidjeti, a ne doživjeti. Sve zaraslo. I sad, 94. Bogdanovaca više nije bilo. Samo su zidine stajale. Tada smo ušao i u Ceriću isto sve srušeno, strašno. Ali mogu vam još nešto reći. Zahvaljujući tom, recimo, našem uprofurcu, mi smo dosta pomogli našim ljudima koji su ostali tamo. Mi smo im donosili su i novce koje su slali njihova djeca. Tako da su i oni jadni preživjeli. Ali nitko ih nije smio poslati 100 maraka u komadu. Nego su uvijek, kada su slali novce, to je bilo po 10 maraka. Recimo 100 maraka pošalju po 10. Jer ako su Srbi vidjeli da je netko imao novaca, taj nije dočekao jutro. Jer je stvarno bio tamo, mogu reći to je bio srpski ološ, ne mogu reći da su svi isti, ali bilo je takvi koji su, recimo za moje malo selo Marince, koje je brojalo 969 stanovnika, tu je bilo 30% Srba, 30% Hrvata, 30% Mađara i 10% Albanaca. I mogu vam reći da smo mi živjeli stvarno mala Jugoslavija. Pomagali se, poštovali smo svece koji su sve to. I sad kad su Marinci okupirani, zaklali su nam 26 staraca u njihovim kućama. A to prva žrtva je pala 10... Marinci baš vidimo. Marinci su okupirani 2.10. Prva žrtva je pala 10.10. kada već sve bilo gotovo. A zadnje žrtve su bile za Uskrs 92. To je bila Trošana obitelj Budač. I tada su to dešavalo, još su ti naši starci imali koje svinče, koju kravicu. I čim se proda krava ili svinče, ujutro nisu bili živi. Ivo, nešto što ste mi obećali prepričati, ali prvo ćemo na doktoricu se prebaciti. Bili ste na još jednom mjestu 92. godine, a to je poslije se zapravo saznala Ovčara i strahote koje su se tamo. To nam morate prepričati. Doktorice Tuković, koliko zapravo ima dokumenata o tome što se događalo do 95. godine na području koje je bilo okupirano? Kakvi su to dokumenti? Jesu li to dokumenti koje smo mi imali? Jesu li to novinski isječci? Jesu li to dokumenti koji su okupatori zapravo stvarali? Hajde, recimo to tako. Gdje je to uopće? Pa, što ste rekli, period do 95. u Hrvatskom memorijalno-dokumentacijskom centru mi uglavnom čuvamo
gradivo koje je srpske provenijencije, ali koje je nastalo radom paradržavnih tijela. Vlasti od zapravo vojne provenijencije do civilne, znači vlade, ministarstva, skupština i vojne do, od prema vojnom ustrovu, odnosno na tom području 11. korpus Srpske vojske Krajine. Međutim, problem je nastao vezano za gradivo upravo u razdoblju mirne reintegracije od potpisivanja temeljnog sporazuma do završetka, jer u tom razdoblju je dobar dio dokumentacije uništen ili odvezen u Beograd, tako da je tu u tom slučaju manjkavost te dokumentacije srpske provenijencije. Tako da i ova knjiga i moj doktorski rad, ja sam radila na dokumentima hrvatske provenijencije koja opet ima ograničenu dostupnost prema pravilima arhivskom gradivu i na hemeratičnoj gradivi, odnosno na vukovarskim novinama. Bilo je hrvatsko i srpsko izdanje koje je izlazilo od 1992. do 1996. to srpsko izdanje i koje je isto vrijedan izvor ovoga koji je zapravo upućuje na neke stvari. Tako da se dala zaokružiti ta jedna priča i uvid u cijeli taj proces koji je trajao. I naravno vrijedno i gradivo su bile te rezolucije UN-a koje su davale nekakve smjernice kako se taj sam proces odvijao i tu je vrijedna digitalni arhiv UN-a. Kad je gospodin govorio o toj zapravo koliko je bio devastiran i uništen Vukovar, evo prema Državnoj komisiji za popis i procjenu ratne štete, Vukovar je jedan od, odnosno najviše razrušen grad u domovinskom ratu, imao je najveće štete, procjenjuje se na 9 milijardi ovoga dolara. A ono, kad se govorili o tome da se nisu prepoznavale ni neke kuće, zanimljivo je iz izvješća kada je predsjednik Tuđman prvi puta došao u posjet Vukovaru 96. u prosincu. Ovo je kasnije, ovo je lipanj 97. i kaže da je bio u srpnju 91. i prema tim izvješćima da je očekivao da će biti ovoga razrušeno, ali da takvu hirošimsku uništenost Vukovara nije očekivao. Tako se isto je zanimljivo iz dokumenata Državne komisije za popis i procjenu ratne štete da su očekivali isto razrušenost Vukovara, ali da su u jednim momentima uopće nisu mogli orijentirati u samom centru prema nekakvim građevinama i tako. Tako da je stvarno... Samo da se nadovežem na vas. To kad smo mi ušli u Vukovar i kad smo trebali krenuti prema Marincima, ja se nisam snašao. Nisam mogao naći... Nema zgrada da bi se orijentirao. Da, to su... Nema drveća. Nema. Strašno. A drveće koje je bilo, one platane na ulazu u Vukovar, nisu imali lista. Samo su grane bile, te u 6. mjesecu 92. godine. Nisam mogao zamisliti da će to ponovo prolistati. Razrušene, onako strašno je to bilo. Ali to da se ne možeš orijentirati, to sam ja doživio isto. Nisam mogao naći cestu za Marince. Dakle, to su ceste i grad koje ste vi cijeli život dolazili, odlazili. Jer je, koliko ima kilometara od Marinaca? 9 km. Kompletna vizura grada je bila izmijenjena, da se nije dalo, to se rekli isto. Na svu sreću, sad danas je to nepojmljivo jer je Vukovar jako lijepo sad izgleda. Ali idemo se vratiti na tu jednu točku koju ste vi obišli, a to je Ovčara. Dakle, tek se poslije saznalo što se tamo događalo, ali već se među vama prognanicima zapravo govorilo, nekako su informacije kolale, pretpostavljalo se što je bilo. Ali se nije se znalo mjesto gdje je točno grobnica. I igrom slučaja dođe jedan prijatelj iz Nuštra, meni zamoli me, kaže, suprug od jedne Marije, koja je iz Nuštra, kaže, na Ovčari je i čuva ga jedan Srbin, koji je radio čovjek na Ovčari, Pavo Blažević, inače iz Bogdanovaca. I kaže, sad je na Ovčari i stupio u kontakt sa tetkom valjda u Njemačku, pa ovi ovam u Nuštar. Kaže, bi ti mogao otići pa da ga dovedeš. Pa šta ti misliš kad ja dođem u Vukovar da izigram narodnog heroja? Možeš misliti ono 92. godine. Ali rekao, ali zbog te Marije, rekao, ajde pokušat ćemo nešto. I on meni da kartu i usuta točno mjesto na kuću gdje on živio na Jakubovcu. I stvarno ja dam tom mom umproforcu tu kartu i umproforac ode i nađe ga. I kaže mu da ako hoće da ide u Nuštar, da dođe u Marince, u njihovu bazu tamo gdje su bili. I sad se on uplašio da nije neka provokacija. Ali ipak su u pitanju djeca i žena i on odluči, dođe u Marince, doveze ga taj Srbin gdje je on bio. I taj moj umproforac ga prevede preko kod nas, mi njega odmah u policiju. I on je u policiji dao izjavu i na karti je ucrtao točno mjesto gdje je sad grobnica Ovčara. I mi tu kartu predamo tom našem proforcu.
on je dao neko tamo civilnoj policiji UNPROFOR-a i oni odu na Ovčaru i nađu to mjesto. I u tom trenutku tada su ruski bataljon je osiguravao to mjesto, ali se to sve odigravalo jako brzo. U međuvremenu Vujanović, što je osuđen za Ovčaru 20 godina u Beogradu, on je premjestio onu grobnicu malu koja se nalazila blizu memorialnog centra, odmah u zgradu. To je otišlo i sad je krenio da premjesti veliku grobnicu. Kad je došao ono ruski vojnici oko grobnice. I sad kako je on bio sa tim svojim ljudima, oni su perili automate jedne udruge. Bilo je pitanje tko će prvi povući okidač. I na sreću se snašao taj zapovjednik i pozove pomoć. Ali jedna desetina je bila blizu tu i dođe i opkole sad Vujanovića. I on pusti oružje i ode. Vujanović je dobio zato da bi premjestio tu veliku grobnicu, dobio je 2 milijuna maraka. Ali u krajiškim dinarima u 6 crnih vreća za smeće. Krajiški dinari su bili. I Vujanović nije osuđen zato što je ubijao naše na Ovčari. Nego je osuđen u Beogradu zato što nije premjestio tu grobnicu. Da je premjestio, ništa se ne bi znao. To je bit, to je istina. I zahvaljujući tom Pavlu Blaževiću, mi smo uspjeli da sačuvamo tu grobnicu. Pavo Blažević dalje radi na Ovčari kao traktorista. E to je prava istina o pronalaženju grobnice Ovčara. Idemo mi malo u 95. godinu, dakle dogodila se Oluja, prije toga Bljesak, dakle to su ti dani ponosa i slave, oči su bile uprte prema hrvatskom Podunavlju. Evo malo ko su ti faktori koji su utjecali na to? Tko se zauzimao za to da se ne dogodi vojna intervencija? Jer su, eto, zahvaljujući tome, mnogi životi spašeni? Pa evo, kada se i govori zapravo o mirnoj reintegraciji kao jedno od najuspješnijih UN-ove misiji i mnogi će reći da se kao ne poklanja toliko pažnje mirovnim inicijativama i tome da bi to trebalo zapravo nekako više isticati. Međutim, ono što se zaboravlja da nije bilo vojnih operacija Bljeska i Oluje, do reintegracije ne bi došlo. Jer ne treba zaboraviti da su pobunjenim Srbima i hrvatska vlada i međunarodna zajednica nudile mirnu reintegraciju i pregovarale s njima od 1992. do 1995. Bilo je niz inicijativa. Jedna od njih je inicijativa predsjednika Tuđmana od studena 1993. gdje im se isto nudi mirna reintegracija, sva davanja, socijalna, zdravstvena, isplaćivanje mirovina. Međutim, oni su to odbili, a svakako jedan od najpoznatijih je plan Z4, u kojem bi oni, mogli bismo to tako reći, imali svoju državu u državi, odnosno izvršnu i sudsku i zakonodavnu vlast. I oni su to odbili, što je bilo na iznenađenje i američkog veleposlanika i ruskog veleposlanika, jer predsjednik Tuđman je nevoljko pristao na taj plan kao neku osnovu za daljnje pregovore. Oni su bili sigurni kad je hrvatska strana nekako ipak pristala da sa Srbima neće biti problema, da je to zapravo kojim osigurava tako veliku autonomiju na području Kotareva, Knin i Glina i da je stvar riješena. Međutim, oni su to odbili. I tada je ruski veleposlanik Restegijans zapravo rekao Martiću da on zapravo odlučuje, on će odrediti o sudbini ovoga Srba na tom prostoru. I ono što sam htjela reći zapravo nakon vojno-redarstvene operacije Oluje, kad se promijenila taj geostrateški odnos i tih snaga i nakon poraza srpskih snaga u Bosni i Hercegovini od strane hrvatskih snaga i armije BiH, tek onda su Srbi bili voljni pregovarati. Jer nuđenje za reintegraciju i pregovore znači traje od 1992. Nakon vojnog poraza i nakon promjena tih geostrateških odnosa, okupacijske vlasti u tom preostalom dijelu još Hrvatskog Podunavlja bile su spremne za pregovore i za mirnu reintegraciju. I ono što je zapravo zanimljivo, što sam i dala naslov ovoj knjizi, znači proces mirne reintegracije, da nije teklo sve tako glatko, da su oni u tijeku tog procesa zahtijevali uvjete kakve im je nudio plan Z4. Međutim, treba napomenuti da je hrvatska vlada to odlučno odbila zato što nije imala ni osnove u temeljnom sporazumu, a niti je nacionalni sastav tadašnji iz 1991. na području Hrvatskog Podunavlja to omogućavao. Ta autonomija Z4 bila je primijenjena i ponuđena na području Kotareva, Knin i Glina gdje su činili većinu 11 općina.
Tako da je taj zapravo njihovi zahtjevi za i teritorijalnom autonomiju na području Hrvatskog Podunavlja hrvatska vlada vrlo jasno ovoga odbila tijekom procesa mirne reintegracije. Ivo, vi poslije akcije Oluja, gdje ste bili, kako su prognanici promišljali, jesu li vas srbili tabani da se krene odmah prema kući? Sad ću vam reći šta smo razmišljali mi kao hrvatski vojnici. Mi smo bili spremni. Ne mogu ja opisati kako je to bila sreća i veselje kad je oslobođen Knin. I sad idemo na Vukovar. Mi smo očekivali da ćemo mi bez problema. Što se tiče žrtava, ne bi tu bilo puno žrtava. Jer su Srbi su već poslali svoju djecu, žene, oni su već bili u Srbiji. Sela su bila prazna. I da smo mi krenuli, ušli bi unutra kao u sir. I to je nama je vojnicima to teško palo. Mislim, mogu vam to reći, da bilo bi ljepše da smo mi ušli za nas, možda bi onda bili mirni. A što se tiče nas prognanika, mi smo bili sretni. Konačno idemo kući. Prvi put smo se, recimo, mi u Marincima došli u naše selo, organizirano. To je bilo 8.9. Za Malu Gospu, kod nas je to Kirbaj. Koje godine? 97. Dobro. I mogu vam reći da smo, kad smo mi ušli, dočekao nas je pravoslavni svećenik, Azap, Predrag Azap, krasan čovjek. I zaželio, kad smo došli pred crkvu sa našim svećenikom, onda je bio Ante Mihaljević, dočekao nas je i zaželio da se što prije vratimo našim domovima. I opet ću vam reći za tog Predraga, zahvaljujući Predragu Azapu, svećeniku, to sad kažemo, mi smo pronašli sve naše mrtve u našem selu. Jedino smo selo koje je bilo okupirano, da smo sve naše sahranili kako treba. I onda smo dolazili, vraćali smo se kući, neko je obnavljao sam svoju kuću, u stvari većine nama je napravila država, obnovila i danas živimo u svojim kućama. Evo, samo kad ste govorili za ovu operaciju, zapravo bila su kodna imena, zapravo bila u pripremi da se krene na oslobađanje Vukovara, a iz transkripta Vrhovnog savjeta obrane Srpskog u Beogradu, oni su isto na tim sjednicama, bio razgovor, ima transkripti gdje se pita koliko bi mogla, a u slučaju da dođe do operacije, koliko bi mogli izdržati. Sad oni kažu eto da imaju malo benzina, koliko bi mogli ne. I na to je Milošević kao kaže eto kako su oni mogli zadržati Vukovar 3 mjeseca 91. a vi kao ne biste mogli sad to obrnu. Napravo, bile su te procjene i kao bila su te operacije kodnih imena. Međutim, upravo i zbog tog geopolitičkih tih odnosa i zbog straha od velikog broja izbjeglica da ne dođu u Srbiju i ovoga se ipak odustalo. I kažem što je predsjednik Tuđman rekao da je svaki život koji se spašava vrijedan ovoga mirovne inicijative i pokušaja. Evo, ja sam našla osnovne pretpostavke za uspješnu provedbu procesa mirne reintegracije. Znači, demilitarizacija područja, znači razoružanje do tada prilično brojnog i dobro opremljenog srpskog korpusa, uspostava prijelaznih policijskih snaga, početak razminiranja, postupno stvaranje ozračja o neizbježnosti i nezaustavljivosti mirne reintegracije među lokalnim Srbima. Dakle, bili su oni tekako već 90. svjesni. Reintegracija društvenih i gospodarskih struktura, osobito školstva, zdravstva, prometne, komunikacijske i komunalne infrastrukture, pilot projekti povratka u naselje takozvanog Srijemskog trokuta. Evo, svi se mi zapravo i sjećamo, mi koji smo stariji vremena, eto, ja sam kao novinarka zapravo bila na tim sastancima hrvatskih predstavnika koje je gospodin Vrkić vodio i pobunjenih Srba. Ali koliko toga je zapravo prije toga odrađeno politički? Možemo malo to ozračje, Erdutski sporazum, malo zapravo pojasniti. Pa taj temeljni sporazum, on je vrlo jasno, kao i kasnija rezolucija koja je dovela do njegove implementacije, 96. donijeta u siječnju, rekla da je taj okupirani dio sastavni dio Republike Hrvatske. Međutim, ono što je nalazilo na dvojbe, jer je tom srpskom stanovništvu trebalo na neki način te ideje koje su ih godinama nekako ih bombardirali s tim, u slučaju sreći, i zadojili, da je to sastavni dio Republike Srbije. Trebalo je tom stanovništvu reći da će to reintegracijom ipak biti sastavni dio Republike Hrvatske. I vi u njihovom tisku, Vukovarskim novinama, srpsko izdanje, u studenom 95. ili u prosincu imate naslov temeljni sporazum ipak nije reintegracija
u Hrvatsku. Oni su krajem 12. mjeseca 1995. Znači, nakon Dejtonskog sporazuma, nakon potpisanog temeljnog sporazuma, imali vojnu paradu u Vukovaru, postrojavanje 11. korpusa Srpske vojske Krajine, da bi svoje javnosti kao dalo do znanja da se nije odustalo. Oni su govorili da će biti organiziran neki referendum gdje će se stanovništvo onda odlučiti hoće li biti u Hrvatskoj ili će se priključiti Srbiji. I to je zapravo tom stanovništvu bilo iznimno bolno suočenje s činjenicom koje nisu nikako prihvaćali Hrvatsku državu da će biti sastavni dio Republike Hrvatske. A nakon toga na jednoj tribini gdje im je Peter Galbraith, američki veleposlanik, otvoreno rekao da je to reintegracija, imate u novinama naslov Stop za hrvatsku policiju. Znači, kako god su oni išli po tim etapama, htjeli su uvijek nekako umanjiti činjenicu da je to sastavni dio Republike Hrvatske da će biti. I ono što sam rekla kasnije, kad je bilo izvjesno što znači temeljni sporazum i kad su sve rezolucije neupitno UN-a govorile da je to sastavni dio Republike Hrvatske, onda su tražili tu autonomiju pozivajući se na taj plan Z4, ne bili dobili autonomiju i teritorijalnu. Odnosno, tražili su, bili su se bunili što je Hrvatsko Podunavlje prema županijskom uređenju iz 1998. podijeljeno, znači, na Vukovarsko-srijemsku i Osječko-baranjsku županiju. Tražili su i jedinstven teritorijalni ustroj kako bi mogli dobiti autonomiju. Ono, kao što sam rekla, nije bilo temelja za to, tako da se od toga odustalo, ali su bile te poteškoće tijekom procesa mirne reintegracije. Sjećamo se mi perioda kada su se obitelji Hrvatske zapravo na tim takozvanim ničijim teritorijama nalazile. Dakle, su obitelji neke sve te godine bile razdvojene. To su doista bile scene. Ja se sjećam i novinarske. To je bilo jako teško pratiti kad se susretnu obitelji koje se nisu vidjele godinama. Isto dio te priče za povratak. Da, to je bilo sastanje tamo preko mosta kad se ide iz Nuštra za Bršadin. I ja sam isto sudjelovao, dolazili su tako naši prijatelji, ali te obitelji koje se dugo nisu vidjeli, to je stvarno su scene bile strašne. Kad su se vidjeli posle, koliko to, 5-6-7 godina, nisu vidjeli svoju djecu, unučad su dobijali tamo. To je strašno kad su se vidjeli. Mislim, to isto čovjek mora doživjeti, tako nešto. I bilo meni je bilo žao tih ljudi. Inače, ja sam to provodio nekako. I sad sjećam se isto tako, jedan naš, kad mu je došao unuk, unuk bio valjda 2-3 godine, kad ga je vidio, čovjek je samo plakao je. Nije mogao razgovarati uopće. Vrlo emotivno bilo strašno. I prvo hodočašće za Veliku Gospu 97. u Marijansko svetište na Aljmašu. Tu su fotografije isto na kraju knjige, gdje zapravo vi od tog cijelog svetišta imate samo hrbat je ostao. I te su dirljive scene tih hodočasnika koji tamo dolaze. Evo, kako se vama činilo? Hoće li to povratak, hoće li to ići ili će biti problema? Ja se sjećam primjerice, kako bih rekla, jednima je bilo lakše onima koji nisu nikog svog izgubili, a ti su nažalost bili rijetki, ali onima kojima su obitelji poginule, stradale, ubijene i za koje su znali tko je ubojica i dalje na tom istom mjestu, njima doista nije bilo lako. Evo, ja ću vam reći, opet govorim za to moje malo mjesto Marinci. Kad smo mi dolazili, naši domaći Srbi su nas dočekivali. Ali ti ljudi, imam jednog prijatelja kome su oca kastrirali, majke. Možete misliti to. I on dolazi i nitko neće da kaže gdje mu je otac zakopan. Iako svi znali je. I kažem to, igrom slučajem smo ga baš nas dvojica pronašli tog njegovog oca. Ali hoću vam nešto reći. Ovi Srbi koji su otišli iz Marinaca, kad smo se susreli kasnije, onda su oni nama rekli, pa da smo mi znali da se vi nećete osvećivati, kaže, ne bi od nas nitko otišao. Onda su oni misle da su mi kao oni, nemam pojma šta da kažemo. Ipak mi idemo u crkvu, vjerujemo u Boga, pa valjda nam Bog daje snagu da sve to izdržimo. Da, evo, iz dokumenata, kad govorite o tom koliko je Srba, koliko je ostalo, koliko se odselilo, bile su nekakve procjene i prije samog početka ovoga procesa mirne reintegracije, gdje je bilo rečeno da će se dio Srba iseliti, upravo zbog činjenice što neće prihvatiti činjenicu postojanja Hrvatske države na tom prostoru. Naravno da je vladao jedan strah i nepovjerenje
u suživot i oni su kroz taj proces mirne reintegracije kao zalog njihovog sudjelovanja tražili isto neka prava i osiguranje tih nekakvih sloboda, što je zapravo cijelo vrijeme trajanja od mirovina, zdravstvenog osiguranja i tih nekih davanja koje Hrvatska država zapravo davala kroz zakonske ove te obveze koje su im mijenjane zbog zdravstvenog i mirovinskog, onda su na konačnici ipak dio njih i ostao. Ali prema tim nekim prvotnim procjenama bilo je rečeno, što ste rekli, posebice na području Iloka, da su skidali drvenariju i crijepove i namješte, da se to sve odvozio preko Dunava ovoga u Srbiju. E, pa tako su i kod nas. Isto su skidali sa svojih kuća crijep i građu, a su skidali sa naših kuća pa su odvozili preko Srbije koji su odlučili da idu. Ali kad smo se mi već vraćali, vratili se kući, još te ubice, šta da kažem, još su živjeli u Marjevcima. I mi smo to znali, ali nitko se nije osvetio, niti je želio da se osveti. Mislim, to je veličina našeg naroda. Evo imamo tu stavku koju sam pročitala, uspostava prijelaznih policijskih snaga. Znam da nije bilo jednostavno zapravo policajcima biti u istom praktički stroju sa onima koji su cijelo vrijeme rata bili tamo i koji su zapravo, za koje se djelomično i znalo da su i tekako bili aktivni kada je bio rat. Baš je moj prijatelj bio zapovjednik te prijelazne policije, Josip Miličević iz Marinaca isto. I tako smo se sastali, kaže on, ne mogu ja zamisliti, kaže, da ja danas moram razgovarati s tim ljudima do jučer koji su ga htjeli ubiti, zaklati, šta ja znaš šta je bilo sve. Jer on isto radio u policiji prije rata. I sad je bio u toj prijelaznoj. Kaže on, to je strašno, moraš razgovarati, moraš im podilaziti, moraš, kaže, ma to je užas jedan. Ali eto, hvala Bogu, izgurali smo do kraja, došli smo u naše domove i sa našom policijom sad je naša, nije više prijelazna i idemo dalje. Ima još puno posla. Ima, da. Ali idemo malo, što se zapravo događalo sa političkim vrhom koji je bio cijelo vrijeme, naravno za neke znamo i pratimo, primjerice Stanimirović. Neki su međuvremenu umreli, neki su bili na Haškom suđenju. Zapravo se puno toga izdogađalo. Neki su se pravili kao da se ništa nije dogodilo. Ja sam pokatkad kad smo mi bili na tim sastancima hrvatskih predstavnika sa pobunjenim Srbima, imala sam osjećaj kao da smo se svi mi protiv nekakvih malih zelenih borili i sad ne spominje se tko je zapravo radio zločine. Nije se spominjalo tko je zapravo tko je okupirao, tko je bio taj koji je pokrenuo cijelu priču, nego stalno to nešto što je bilo negativno je stalno, a to je neko izvan ovog vremena i prostora. Sad sam postavila puno pitanja. Ali evo, pa nije zapravo preduvjet kolovođe, što da ste ovoga govorili za sastav prijelazne policije i sudjelovanje u izvršnoj vlasti, svakako je bilo Zakon o općoj amnestiji. Zakon o općoj amnestiji koji je donijet u rujnu 1996. Sada treba pomenuti da je Zakon o općem oprostu, odnosno oprostu donijet i u svibnju 1996. još prije 1992. godine. Ali s ovim zakonom iz svibnja 1996. međunarodna zajednica i prijelazni upravitelj Klein nisu bili zadovoljni i htjeli su jedan opće znači jedan zakon o općoj amnestiji koji neće imati toliko izuzeća. I tu možemo otvoreno reći da je to bio pritisak na Republiku Hrvatsku. I s tim zakonom su bile izuzete neke osobe i prvo je ta lista brojala 4000 osoba, onda 800, da bi na kraju svega 21 osoba bila izuzeta od tog zakona o općoj amnestiji. I to je stvarno bila jedna bolna točka, ali to je bio preduvjet koje je međunarodna zajednica uvjetovala i formiranju tih policijskih snaga. Tako da imate dopise gdje Hrvatska strana tražila da neki policajci koji su bili na popusu za obuku u Budimpešti, da jednostavno oni nisu u tom registru policajaca i da ih se ne može primiti, a da za jedan dio se ne odnosi taj zakon o općoj amnestiji. Tako da je to hrvatska vlada reagirala, ali kažem, bio je taj pritisak gdje je donijet taj zakon o općoj amnestiji
koji je omogućio mnoge stvari pobunjenim Srbima. Tako je bio slučaj i sa formiranjem političkih stranaka, zapravo pred izbore koji su održani u travnju 1997. Formirana je samostalna demokratska srpska stranka, SDSS. Uvjet je bio da se uzmu hrvatski dokumenti, da se legalno djeluje. I zapravo na izborima tim za županijske općine i za županijski dom ta stranka je omogućila i nekim osobama koji su bili u izvršnoj vlasti i tada samoproglašene Republike Srpske Krajine da budu i sjede u Hrvatskom saboru. Eto, to je jedan od tih bolnih točaka i činjenica ovoga procesa mirne reintegracije, premda taj zakon nije izuzeo počinitelje prema međunarodnom zakonu o ratnim zločinama. To nije izuzet i nije u tom smislu bilo zatvorene. Ti slučajevi nisu bili zatvoreni tim zakonom o opće amnestiji. Ivo, vi ste se u to... Sad da se nadovežem to. Kad je krenuo proces mirne reintegracije, tada sam ja bio donačelnik općine Nuštar i Nedeljko Lovrić je bio načelnik. I dogovorimo se sa europskim promatračima da će dovesti predsjednika mjesnog odbora Marinci, tajnika i ne znam što je tamo ova bila ženskica, da će doći, jel mogu doći u Nuštar, u vezi mirne reintegracije. Kako ne, majke? I sad su došli oni i tu smo mi dogovarali i sad ćemo načelnik i ja za desetak dana doći u Marince da objasnimo ljudima mirnu reintegraciju, da se ne boje da ostane. I dolazimo mi sad u pratnje europskih promatrača. Bila je još je bila policija, srpska policija tamo. I sad ide kolona. Išli smo preko Bršadina, Vukovara i dolazimo u Marince. I sad ide prvo transporter, pa UN vozilo, pa srpska policija, pa mi isto tako iza nas. Sad kolona skoro 200 metara. I dolazimo mi u mjesnu zajednicu u Marince. Nema nikoga. Ovih troje nisu uopće smjeli reći da su bili u Nuštru. To je tada tako vladala klima. Kaka Hrvatska, kako ujedinjenje s nama. I kad su mi došli, tek su onda počeli skupljati narod i počeli nam prijetiti i tako dalje i tako dalje. I mi su onda skupili i vratili se nazad u Nuštar. Oni još nisu vjerovali da će biti mirna integracija. U tom smislu. Ja se sjećam baš na tim sastancima, primjerice, njihovi predstavnici su, dokle je to išlo, su imali recimo kravate sa obilježjima njihovim četničkim, doslovce onim slovima C ili S i takve neke stvari. Dakle, ne znam, stavljali bi mineralnu vodu knjaz Miloš ili nekakve te njihove... Da, zanimljivo reći da je zapravo hrvatska kuna prva ušla na taj prostor jer oni su prema pričanjima sudionika tog vremena, i što ste sami rekli da je bilo sve razrušeno, da je samo bolnica bila, oni nisu ekonomski, nisu imali od čega ni živjeti, bila je jako teška situacija. I znam da u jednom razgovoru doktorica Vesna Bosanac rekla da su oni točno znali koliko medicinska sestra ima plaću u Hrvatskoj, koliko imaju oni i da je zapravo te plaće i mirovine su nekako prve ušle i onda su oni izračunali čak i u nekim dokumentima kao koliko su oni propustili, zbog čega oni ne bi uzeli hrvatske dokumente, zašto ne bi uzeli hrvatske mirovine, kao koliko su u ovom periodu propustili u tom smislu. Tako da se može reći da nekakva socijalna davanja i prava i mirovine su bile to koje su imale važnu ulogu. I tako da u dokumentima se vidi da je prijelazni upravitelj Kleiner rekao da je taj financijski moment bio iznimno bitan, da ih se nekako privoli, da ih se pridobije. I u razgovoru sa akademikom Ivicom Kostovićem, koji je bio predstavnik hrvatske vlasti pri uspostavi prijelazne uprave, on je rekao da je zapravo hrvatska vlada sve plaćala. Od žetve, zaprašivanje komaraca, svih ovih infrastrukturnih obnove i svega. Tako da je zapravo zanimljivo reći, što možda javnost toliko ni ne zna, da je hrvatska vlada u tijeku procesa mirne reintegracije za Hrvatsku Podunavlje obnovu dala 1,7 milijardi američkih dolara. Od tog iznosa samo je 2% dala međunarodna zajednica. A moj Bože, i do sada ni jedne kune, ništa, ni dolara, ništa ratne odštete. Ali se vi sjećate vaše kolegice Marije Petrinović kad je ponudila kunu tamo u nekoj trgovini. Kad je ta trgovka izjurila van i počela je čupati za kosu. Kolegica je radila za Hrvatski radio i dan danas radi. Da. Sad se sjećam kad je puno je toga. Da. Kad je ona ponudila kunu, ova isterala van iz trgovine i počela je tući tamo na ulici. Da.
Da, vrlo brzo se to promijenilo, da, što ja vidim kroz ove slike. Da, da vidim da su stali u redu u banci i dobro, niste imali fotografije, to je kasnije bila dal. Ali tada je to bilo... Prvotno su imali strašan otpor ovoga, da, prema hrvatskoj kuni i dokumentima. Idemo mi, Ivo, vi par rečenica, makar je to jako, jako duga priča o obnovi. Znači, nije zapravo bilo lako vratiti se na domove na kojima su neki doslovci, što ste vi rekli, vidjeli samo hrpu. Ja sam iskreno rečeno mislila za Bogdanovce da se nikad neće obnoviti, jer je to su doslovce bile, ništa nije bilo, ništa. Ne, to... A onda ćemo poslije o nedostacima mirne reintegracije koje se vuku i do danas. O tom bi mogli par sati, nažalost, ali evo. Opet, najlakše je Bogdanovce, tamo nam je blizu, Bogdanovci, Cerić. To je bilo totalno razrušeno. Pogotovo to su sve bile ono starije kuće. To je iz zubu vremena uništio. Ja su oni poskidali ono što je valjalo. Bogdanovci, samo ruševine, majke. Mislim, da se to može obnoviti, Bogdanovci, Cerić, a jedan Vukovar. Koji misli da se Vukovar može onako obnoviti, da je sada lijep? Baš jedan sudac tamo u Vukovaru, pokazujem mu ja te fotografije moje nedavno. Kaže on svoje supruzi, pa mi se ni ne sjećamo onog Vukovara. Nego sad znamo da je Vukovar sad lijep, lijepo izgrađen i šta zna. Iako tu je normalno naša država uložila puno novaca, ali ratne oštete još nema. To je bit svega. Ali ko će to zatražiti od ovih naših što su vladi? Da, i puno strpljenja. Ja sad kad slušam i pratim po pitanju obnove potresom pogođenih područja, dakle, to je elementarna nepogoda bila. A ovdje se dogodio rat. Nije niko od nas izazvao tako, rat. Pa svi smo mi... Mogu vam ja reći da je to dosta brzo išlo? Ali i strpljivi ste bili. Stvarno ste beskonačno strpljivi bili. Je, mislim. Ali stvarno je to... Majke ti na jedan put, dobro, nećemo reći da je preko noći to sve sanirano, ali smo očekivali, vjerovali smo obećanjima da će naša vlada i da će naša država to napraviti. I hvala Bogu napravila. Sad idemo malo na te nedostatke, imamo još 15 minuta. Znači, nedostaci koji se vuku do danas, evo primjerice po pitanju prosvjete, dakle, bile su te odvojene škole koje su, nažalost, čini mi se i dan danas odvojeno, što je... Kako? Pa ti nedostaci, naravno, to je neki problem je to koje se baštine još i danas iz tog vremena. Što se tiče što ste spomenuli školstva, donijeta je 97. godine deklaracija u kojem su imali pravo manjine i srpska manjina na školsku autonomiju. U tom smislu da je taj prvi period nakon mirne reintegracije stavljen moratorij na predmet povijesti, odnosno na godine od 89. do 97. Ali je bilo rečeno da će program biti jedinstveni hrvatski program, ali posebno za predmete, znači u slučaju srpske nacionalne manjine, srpski jezik, likovni, glazbeni, geografija i povijest. Znači, gdje će se onda moći intenzivnije na tim predmetima raditi vezano za nacionalnu povijest i nacionalni identitet. I to je kao takvo trebalo ostati. Međutim, sadašnjim nekakvim programom imate mogućnosti A, B, C varijante tog školovanja, ili će biti na srpskom jeziku ili samo određeni predmeti ili posebno. Mislim da je većina se odlučila za tu C varijantu, ali velim je prema zakonskim odredbama taj nastavni program bi trebao biti jedinstven na cijelom teritoriju ovoga Republike Hrvatske, osim velim pojačan na tim, u tim nekim predmetima ovoga koje sam nabrojala. Jeste li kojim slučajem imali u rukama njihove udžbenike iz povijesti? Ne, nisam imala, ne. Nisam imala u rukama, nego kroz tih dokumenata bili su, odnosno verificirane su sve svjedodžbe koje su se školovanja stekle tijekom mirne reintegracije, tako da tu nije bilo problema. Eto, nekakva mala digresija iz razgovora sa akademikom Ivicem Kostovićem, kad je bilo baš pitanje, odnosno verifikacije svih tih diploma, da je bilo problema s nekim diplomama koje su stečene u području Bosne i Hercegovine, ali se nije mogao pravni slijed vidjeti što je položeno primjerice na studiju medicine. I tu je akademik Kostović, koji je primarno liječnik, dosta zazorno gledao i rekao da se to ne može priznati. Međutim, tada mu je predsjednik Tuđman rekao, ono, gutaj žabe kao pusti, treba to proći, odnosno da taj proces mirne reintegracije završi.
I zanimljivo kaže akademik Ostojić da je tada rekao jednom od predstavniku UNTAES-a, biste li vi kojim slučajem da doživite prometnu nesreću željeli biti kod takvog kirurga s takvom diplomom? A ovaj kaže da je samo zašutio, da mu ništa nije rekao. Tako da su bili ti nekakvi nedostaci, odnosno svakako da jesu. Međutim, ono što treba napomenuti da je predsjednik Tuđman i bliski suradnici oko njega su bili svjesni, ako nemate cijelu državu, ako njome ne upravljate, da niti može biti nekakvog napretka, niti financijskog, gospodarska, niko u svatku, ni u bilo kojem drugom smislu. A zapravo sa završetkom procesa mirne reintegracije je to međunarodno priznanje, evo koje je bilo 15. ili 30. obljetnica, došla nekako u punom smislu da je Hrvatska stupila na svoje međunarodno priznate granice. Evo, tako da je ta važan taj proces mirne reintegracije. Naravno da je imalo tih nedostataka koje se i danas baštine. I uvjet tijekom cijelog tog procesa je bio zapravo zadržati taj multietnički karakter tog prostora, poštivanje ljudskih prava, koje se u jednom momentu vrlo rigidno gledalo i promatralo spram Hrvatske. Ali kažem, to je bilo uvjet i što je Hrvatska primljena 96. u Vijeće Europe, evo kasnije NATO, Europska unija. Tako da su to neki parametri i sam taj proces mirne reintegracije koji zapravo je omogućio da se Hrvatska dalje afirmira kao država. Sve ima svoju cijenu. Da. Ivo, malo, ja vjerujem da je zapravo ono što je najteže od svega je činjenica da su, s obzirom da se vi međusobno tamo jako dobro poznajete, da su zapravo ubojice ljudi koji su bili na drugoj strani dan danas se šetaju među svojim žrtvama i prave se kao da se ništa nije dogodilo. Koliko to zapravo je nešto što kako bih rekla, pa boli zapravo? Nažalost, to je istina. Mnogi ti ljudi koji su vršili zločine nad našim narodom i danas žive među nama. Mi ih poznamo. Čak ih ne smiješ ni reći šta ste radili. Ali mi bi bili sretni da ti ljudi kažu gdje su zakopali te naše. Recimo, Marinački atar je pun grobišta. I mnogi znaju gdje je zakopan. I to je valjda zavjet šutnje, nitko ništa ne govori. Ima jedna rečenica koju vas sad citiram. Srbija i srpska zajednica u Hrvatskoj trebaju preuzeti odgovornost i otvoreno reći da je za rat u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini kriva velikosrpska politika 90-ih. To je ono što mi čekamo i nikako da dočekamo. Evo, malo se sad neke stvari mijenjaju. Neke stvari, ali evo... Pa ja ću samo reći. Ja mislim da mi to nećemo dočekati. Evo, u razgovoru između tih naših ljudi, običnih malih ljudi, oni dan danas negiraju da smo mi krivci za rat. Da smo mi malte ne se poubijali između nas. Običan mali čovjek koji kaže, ne kaže da vi niste tražili državu, ne bi imali rat. Ali to je iznimno bitno za taj proces nekakvog izlječenja i dobrosusjedskih odnosa i odnosno same tih odnosa unutar države. Eto, što je prilikom posjeta predsjednika Tuđmana prvog u prosincu 96. Niko nije znao da će on doći, predstavnici tih pobunjenih Srba su bili iznenađeni kad su ga vidjeli i on je rekao da je Hrvatska njihova država, da ih pripadaju sva prava, ali da isto tako oni imaju obvezu, odnosno za poštivanje i prihvaćanje Hrvatske kao svoje države. I to je zapravo jedan ključno pitanje koje možda i danas određuje te odnose na tom prostoru. Da, na nesreću su zapravo u srbijanskoj politici praktički isti akteri. Ali evo, primjerice, prije nekoliko dana jedan iz opozicije, Čedomir Jovanović, moram, to tako daje onako malo nade da će se možda neke stvari ipak riješiti. Citiram ga. Teško da će moj narod živjeti u čistoj Srbiji sve dok ne raščistimo sa zlom iz 90-ih godina. Evo nešto što bi moglo biti. Da, jer to je, kažem, to je nekakva osnova i suživota i dobrosusjedskih odnosa. I kad gledate taj odnos denacifikacije nakon Drugog svjetskog rata u Njemačkoj, to je taj jedan proces izlječenja, jel? Katarze dok ne prođe narod, odnosno vođe koje su krivi i odgovorni za to, dok se to javno ne kaže, sumnjam da će to nekako ići na bolje u tom smislu,
tih odnosa. Zapravo je velika šteta, a možda je odgovor zbog čega se to nije dogodilo i ovo što ste vi spomenuli, što zapravo nikad nije zatražena ratna odšteta. Zapravo smo se krpali, stajali ponovo na noge sami. Kad god čujemo zapravo nekakve usporedbe iz, ne znam, Srbije koje dolaze da su oni bolji ili od nas u nekim stvarima, stalno mi se vrati unatrag. Koliko ste vi nas zapravo unazadili 90. godina kada je bio rat? Pa, potpisan je i sporazum o normalizaciji odnosa Hrvatske i Savezne Republike Jugoslavije u kolovozu 96. godine, što je svakako pospješilo i dalo zamah mirnoj reintegraciji. I zapravo Beograd je tada, barem formalno, odnosno, priznao je granice međunarodne priznate Republike Hrvatske i na neki način tim sporazumom je poručio da se Srbi okrenu Zagrebu u tom smislu. I tu je bila jedna od stavki pitanja ratne odštete, međutim, evo, to nekako nikako nije bila prilika ili ne znam što bih rekla zbog čega to nije naplaćeno, zašto se nije išlo u tom smjeru. Premda u tom sporazumu, kažem, jedna od točaka to nekako implicira na vodi da bi se moglo zatražiti. Ili evo primjerice obnova Banovine, pa kada govore kako je iz Srbije, lijepo je od njih što šalju zapravo, ali jesu li ikada poslali novac za ono što su činili i što su uništavali 90. godina? Nisu nikada. Da. Evo kad govorimo o tim novcima, evo, možda nisam spomenula koliko je Hrvatska država dala i koliko je taj novac isto imao važnu ulogu u procesu mirne reintegracije, da se nekako privoli srpsko stanovništvo da ostane i da im se daje nekakva financijska injekcija, a to je bilo nakon demilitarizacije. Provodio se otkup naoružanja od civilnih osoba, znači kod stanovništva koje još imalo naoružanje kod sebe. I to nije bilo ništa novo. To su mirovne misije, UN to provodi u drugim zemljama. Međutim, ono što je bilo na neki način novo što se nije radilo, da je Hrvatska, osim što nije kazneno gonila one koji su donijeli, koji su nezakonito imali to naoružanje, ona je vršila i otkup. Znači, plaćala je to naoružanje, tako da su bili čak negdje i punktovi gdje se dovozilo naoružanje iz Bosne i Hercegovine. Prema samim izjavama Žaka Kleina, kaže se da je otkupljeno i naoružanje iz Prvog i Drugog svjetskog rata. Tako da je Hrvatska zapravo dala 1,6 miliona američkih dolara za otkup naoružanja. To je bilo, znači, u procesu te misije, upravo s tim nakanom da se nekako financijski i ekonomski potpomogne to srpsko stanovništvo koje je ostalo na tom području. Evo, ali kad to usporedite sa tim misijama prikupljanja naoružanja od civilnog stanovništva na Kosovu, Makedoniji, nigdje nije bilo otkupa nego samo u Hrvatskoj. Eto, to su isto neke od tih bolnih točaka i tih financijskih stvari koje je Hrvatska morala plaćati. Progutati. Da. Nisu to samo žabe, više od žaba. Evo imamo još 5 minuta. Možda malo vidjeti, recimo i premijer Plenković kada je bio u Ukrajini često spominje proces mirne reintegracije kao jedan model koji bi se trebao primjenjivati. Što vi mislite, je li to postupak koji zapravo bi možda trebao zaživjeti u međunarodnoj zajednici za, ne daj Bože, neke situacije koje će se, nažalost, vjerojatno događati uz, naravno, nekakve izmjene, jer ima nedostataka, a to nam Ivo iz prve ruke isto može reći, a vidimo mi zapravo to svi ovdje u Hrvatskoj. Je li to nešto što je poželjno? Pa u svakom smislu, ono što smo rekli, znači nije izgubljen jedan ljudski život. U tom smislu je svakako poželjno i Hrvatska je jedna od rijetkih država koja je nakon uspješnih vojnih operacija rat završila mirnim putem. I to je svakako za pohvalu i to je jedna od neuspješnijih UN-ovih misija. Međutim, to isto treba staviti u kontekst vremena, jer bile su i prijašnje misije UNPROFOR i UNKRO koje nisu bile uspješno. UN je imao fijasko 93. u Ruandi i u Somaliji i njima je žarko trebalo povratiti jedan autoritet na međunarodnoj sceni, što je svakako bilo dobro područje Hrvatskog Podunavlja. Međutim, ono što sam i ranije rekla, ta mirna reintegracija nije sad iznenadno ponuđena 95. Ona je nuđena i 92. Međutim, ta srbijanska politika i njihovo rukovodstvo je to uporno odbijalo. I tek kad su bili poraženi, kad je došlo do promjena tih odnosa, tek tada su oni pristali na mirnu reintegraciju. I sad kad gledate, nešto od toga bi se dalo primijeniti, ali kakav je odnos snaga između Rusije, Ukrajine i tako, tog područja Donbasa, je li to moguće? Mislim, u svakakvom slučaju je vrijedno
pokušati neke ovoga odrednice od toga i civilnih ustanova i tako, ali da li baš u potpunosti se može kopirati, mislim da i ne. Jer jednostavno kontekst drugačiji, vremena i prilika. Evo još ove 2-3 minute, Ivo, molim vas. Ovo je prvi uspjeh UN-a da je proveo mirnu reintegraciju i veličina našeg predsjednika gospodina Tuđmana. Ali, kažem, opet ostaje žal nama, vojnicima, što je završeno tako. I hvala Bogu, nije izgubljen ni jedan život. Ko zna ko bi poginio od nas da je krenilo. Ali, kažem, a šta bi bilo da smo mi izgubili rat? To je teško, posebice kad se u povijesti govori što bi bilo da... Ali evo, ja vas molim, ispričajte nam nešto što se vama dogodilo, jer evo, komunicirali ste s ljudima koji su bili zaduženi za mirovne misije. Neki su bili dobri prema vama, pa su vas na svu sreću odvezli tamo. Na svu sreću jer ste, hvala Bogu, preživjeli, a to nikako nije bilo jednostavno. Sad govorite, što nisam više. Niste zato što ste zaboravili koliko je to bilo opasno. Pa mogu vam reći, kad sam odlazio u okupirani dio, uvijek ja kažem, nisam ne osjećao neki strah. Čak nisam, koliko puta sad meni supruga kaže, pa ti nisi uopće razmišljao o nama. Šta bi bilo da su te prepoznali. Ali to je bilo uzbuđenje i mi smo, ja sam bio atletičar, sportaš. I uvijek sam volio pobjeđivati, uvijek volio biti prvi. Zato što ste brzo trčali, zato ste se usudili ići. I zato sam uvijek, mi smo bili jedna krasna izvidnička desetina. Ja uvijek kažem da smo bili najbolja izvidnička desetina u Hrvatskoj vojsci. I oformili smo ekipu iz tih okupiranih mjesta. I uvijek smo se natjecali ko će dalje otići. Pa mi smo, ta naša desetina je, ja mislim, jedno stotinjak puta ulazila u ta okupirana mjesta, pomagala tim našim ljudima, kažem ti, donosili i novac i lijekove. I mogu reći da smo iz ovog rata izišli čista obraza, što ono kaže. Kao i obično. Da. Evo, u jednu minutu samo spomenute ruskog vojnika koji vam se javio nakon svih ovih silnih godina i kojima dugujete život. Evo, moramo i to još. Dugujem život jednom krasnom momku, zove se Andre, inače Ukrajinac koji je bio u ruskom bataljonu. On je sa svog punkta koji se nalazi tamo kod Pačevskog puta kad se ide za Bršadin, kad je vidio da je srpska vojska zauzela dva uništena tenka, tamo naši tenkovi koji su krenuli u proboj na Vukovar, oni su zauzeli te tenkove i čekali nas. Jer smo mi, izviđači, dolazili na taj tenk, pogledamo malo Marince i vratimo se. I on je dotičao u Nuštar, možete misliti, ali Ukrajinac koji je bio u ruskom bataljonu. I da obavijesti mene da ne idem tamo. I na sreću, uvijek je bio valjda anđeo čuvar uz nas. Mi smo uletili u tu zasjedu. Sreća, prvi primijetili srpske vojnike, zapucali, oni se razbježali tako da smo mi preživili. I koliko, 25-30 godina? 27 godina. Negdje ove godine dođe mi taj Ukrajinac kod mene kući i pokuca u 3 sata ujutru kod sina na vrata. On misli da su ovi ilegalci. I kaže, ne, ja sam Andrej, kaže, ja poznam tvog tatu. I kad je mene sin probudio, odmah mi sretli kad sam ga vidio, i donese mi hrvatski grb kojem sam ja poklonio kad je on odlazio nazad u Ukrajinu 94. Na hrvatskom grbu ja ugravirao Vinkovci 94. i Ivo. Kaže, evo, ovo sam ti donio ako me ne prepoznaš. Za svaki slučaj su godine prošle. Evo, hvala vam puno. Brzo je prošlo 60 minuta. Znam da bi se još jako puno toga moglo reći, ali bit će prigode. Hvala vam, doktorice Holjevac. Hvala vam, Ivo, što ste gledatelji. Poštovani gledatelji, čuli ste, hvala i vama što ste bili zajedno s nama ovih sat vremena. Vidimo se za tjedan dana.